שנה לפני זה, מזה בוקר. נאה, אני כתבו על זמנה, za uzavljeno zdravstvo će napraviti analizu vode i vidjeti da li će to odgovara oborinskoj odvoku, kiši vodi, da li odgovara vodi iz vodovoda, znači iz cijevi, ili eventualno nekoj podzemnoj vodi koja prolazi ispod garaže nema vode, znači malo je čudno, to se nalazi skoro na istom području. Nadamo se da eventualno je dobri neki Kasper duh ovdje pustio malo vode da pokaže da se djeca mogu veseliti. Mislim, malo se šalimo, ali štete su ozbiljne, morat ćemo sanirati, ali prvenstvo moramo pronaći. Ko će to sanirati? Grad Vukovar. Nužno i neophodno. Ne bi se to naplatilo, na primjer, od izvođača radova? A pitanje što jest. Znači, da ako je, recimo, treća varijanta, da je neki podzemni potok koga ikad mogu predvidjeti. A izvođač radova davno pošao i otišao i ostavio dugo godina na ime glavice od mogućih 260 milijuna. Ne baš mali. Dokad mislite da će se sanirati? Pa, neće se uopće početi sanirati dok ne znamo što je uzrok. Zašto nešto sanirati, napraviti, evo ja bih zahvalio ravnateljici škole, osobe, čistačicama, vidite, vrijedno rade i to nemaju čizme, moramo i čizme kupiti kao nužni deo. Mislim da se žene ne razbude. Ako nam možete vi reći, na koji će način ovo utjecati na funkcioniranje škole? Ha, utjecat će tako da ovdje ne može biti, da ne može se odvijeti nastava. Prema tome u ponedjeljak počinje nastava, jedan veliki broj djece neće moći imati nastavu tjelesne nastave kulture. To je za sad sve, samo da nađemo uzrok, to je najvažnije. Evo, kao što vidite, ljudi vrijedno rade, nismo imali ni praznike, ni blagdane, ni s ovih 15 dana smo počevši od krova preko, evo sad je ove misteriozne vode koje prodire iz zidova. Svi smo tu, čistimo da ne bi šteta bila još veća. Mora dekasko. Jer je krov i sad podrugo. Da. Mislim, teško je sad. Ovako dva mala simpatične stvari, prvo je vjetar odnio krova, sad se pojavio na podzemne vode. Da. I zato mislim da je mogu biti Kasper. Ja bih samo nešto rekla kao neko ko od prvog dana je ovdje i prati izgradnju i dvorane i javne garaže, da će trebati u istinu povesti računa, postoji li tu nešto što se moglo prilikom izgradnje ove dvorane predvidjeti. Zato ono što je rekao gradonačelnik, vrlo bitno utvrditi uzrok i utvrditi porijeklo vode, odakle voda dolazi. Jer problema sa vodom imali smo odmah nakon otvaranja ove dvorane. Bila je to voda koja se pojavljivala u našoj strojarnici, za koju nikad nismo doznali kako i zašto se tu pojavljuje. Taj problem smo sanirali, ali je pitanje je li to danas posljedica možda toga. Tako da ćemo tu priču morat malo proširiti, ali isključivo onda kad vidimo koja vrsta vode i od čega je.